Zašto moje sjeme paprike nije niknulo? To je pitanje koje smo zadnjih dana toliko puta čuli. Zato ovaj video ćemo posvetiti posebno toj temi, jer mnogo je čimbenika koji se moraju poklopiti da bi sjeme paprika klijalo i izniknulo. Važnu ulogu igra vrijeme sjetve, stanje tla i samog sjemena, pa ćemo sve te savjete da sjedinimo u ovaj jedan video. Ako i vi imate ovakva i slična pitanja, svakako zapratite naš kanal kako bi na vrijeme dobili odgovor na sve što vas zanima. Obratite i pažnju na nagradno pitanje i osvojite vrijedne poklone koje smo za vas pripremili. Uzgoj presadnica paprike nije jednostavan. Potrebno je uložiti puno vremena, rada, znanja i strpljenja, jer je paprika svojevrsna gospođa među povrćem. Da bi bili uspješni, prvo je potrebno pripremiti sjeme. Samo kvalitetno sjeme je jamstvo da ćemo dobiti dobre presadnice i obilan urod. Najbolja je opcija da imate svoje, odnosno da od svake sezone ostavite vlastito sjeme vlastitog povrća. Ako ga pak kupujete, obratite pažnju potječe li od pouzdanog proizvođača. Na svakom pakiranju, vrećici, moraju biti napisani podaci o kojoj sorti ili hibridu paprike se radi, kada je proizvedeno i do kada je njegova klijavost, te svi ostali podaci koji čine deklaraciju. Nemojte kupovati velike količine i praviti višegodišnje zalihe. Sjeme paprike gubi klijavost relativno brzo. Može se čuvati do 3 godine. Kao što rekoh, većina sjemenki povrća zadržava klijavost 3 do 4 godine. Najviši postotak sjemenke će imati u prvoj godini. Stoga vrijedi kupiti samo svježe sjeme, pa obavezno provjerite datum na pakovanju prilikom kupovine. Također morate obratiti pažnju na tvrtku koja ih je proizvela, a ukoliko niste upoznati, potrebno je prethodno se malo raspitati i istražiti proizvođače. Također, ukoliko sjeme nije pravilno uzeto i skladišteno, nećemo imati kvalitetan rasad niti dovoljnu klijavost sjemena. To je često velik problem kada sami želimo prikupiti sjeme od vlastitog povrća. Sjeme se uzima iz krupnih plodova koji rastu iznad prve pa čak i druge rodne grane. Ti su plodovi pogodniji od onih prvih plodova na biljci. Sjeme paprika nije potrebno ispirati kao što je to slučaj kod mokrog sjemena kao što je paradajz ili krastavac. Sjeme je najbolje čuvati u papirnim vrećicama na suhom i hladnom mjestu, pa čak i u frižideru. Sjeme ne smije biti izloženo vlazi niti velikim promjenama temperature. Nezrele i presušene koštice gube klijavost. Također u vlažnoj prostoriji mogu postati sterilni jer vlaga pomaže podići temperaturu u njima. Od pregrijavanja gubi se sposobnost klijanja. Prije same sjetve sjeme se provjerava, o tome smo pričali u videu naklijavanja sjemena. Klijanje prve klase treba biti najmanje 80%, to odgovara državnom standardu. Vi možete određenu količinu sjemenki staviti da naklijaju, pa ćete moći procijeniti u kakvom je stanju sjeme koje imate. Između 2 papirna ubrusa stavite vaše sjeme, sve dobro natopite vodom ili čajem od kamilice i stavite u neku providnu posudu sa poklopcem. Za 3 do 5 dana sjeme bi trebalo proklijati ukoliko se čuva na stabilnoj temperaturi od 20 do 25 stepeni. Na primjer, ako 8 od 10 sjemenki proklija, imati ćete 80% klijavost vašeg sjemena. Ovom postupku možete izložiti svo vaše sjeme i na taj način u zemlju sijati samo ono sjeme koje je proklijalo. Tada ćete tačno znati koliko sadnica ćete imati. Ovako pripremljeno sjeme u zemlji uz dovoljno vlage i adekvatnu temperaturu odmah nastavlja sa daljnjim razvojem i napretkom. Paprika je visoko zahtjevna povrtna kultura spram topline tokom čitavog perioda razvoja.
Minimalna temperatura za klijanje sjemena paprike je 11 stepeni Celzijusa, dok najbrže klija i niče kod temperature od 25 do 30 stepeni Celzijusa. Kod proizvodnje rasada paprike treba znati da paprika ne niče ako je temperatura zraka ispod 20 stepeni Celzijusa. Isto tako, paprika neće nići ni kada je temperatura zraka iznad 35 stepeni. Temperatura supstrata treba da se kreće između 18 i 24 stepena Celzijusa. Optimalna temperatura zraka je oko 25 stepeni i kreće se od 22 do 28. S druge strane, noćne temperature trebaju biti nešto niže, ali ne smiju pasti ispod 15 stepeni Celzijusa, jer tada paprika prestaje sa rastom. Temperatura vode za zalijevanje treba da je iznad 20 stepeni. Relativna vlažnost zraka treba da je od 60 do 70%. Sjeme paprike niče na način da se u tlu razvija korijen iz klicinog korijenčića, a ostali dio sjemenke se iznosi na površinu tla. Da bi mlada biljka što lakše niknula, sjetveni sloj mora biti rastresit. Period klijanja i nicanja je pod direktnim utjecajem temperature. Paprika klija i niče za 6 do 7 dana pri temperaturi zraka od 28 do 32 stepena. Ukoliko je temperatura oko 22 stepena, niče tek za 20 dana. Kaljenje rasada je mjera koja doprinosi kvalitetu rasada i uspjehu presađivanja. Za sve ove uslove najpogodnije je da napravite klijalište u kojem ćete zadovoljiti sve potrebe ovog sjemena. Mi smo naravno nedavno objavili i video kako sami možete jednostavno napraviti klijalište za sve vaše biljke. Video pogledajte na linku u opisu ovog videa. U klijalištu će lampice pored topline sjemenkama dati i prijeko potrebnu svjetlost, tako da će se one pravilno i kvalitetno dalje razvijati. Tlo je potrebno zalijevati dobro, ali umjereno. Od viška vlage zrak slabo teče do zrna, sjemenke se mogu jednostavno ugušiti. Kvalitetno sjeme tada umire. Za slobodan pristup zraku potrebna je česta ventilacija, pa ukoliko vaše posude u koje ste posijali sjeme prekrivate sa najlonom radi održavanja vlage i temperature, ne zaboravite barem jednom dnevno provjetriti, to jest maknuti pokrov i dozvoliti da se izmjeni zrak koji je unutra. Kada paprika predugo ne niče, uzrok može biti i u dubini sjetve samog sjemena. Optimalna dubina izračunava se na sljedeći način. Pomnožite veličinu sjemena sa 3. Tada je zemlju potrebno prethodno zaliti. Ukoliko zalijevate nakon sjetve, možete sjeme posijati i dublje jer će se nakon zalijevanja zemlja malo slegnuti. Sjeme paprike klija brže kada se pažljivo pripremi za sadnju. Tome doprinosi i njegov odličan rast i zdravlje, što je zauzvrat ključ visokog prinosa. Prije bilo kakve pripreme odvojite dobre i loše sjemenke. Ovo je naročito važno kada imate svoje sjeme. Napravite vizualni pregled i odbacite sve one koje su polomljene, čija se boja promijenila, koje su deformiranog oblika ili malih dimenzija. Poslije vizualnog pregleda potrebno je odvojiti šture, one koje nemaju dobro razvijenu klicu i koje neće klijati. To je najlakše učiniti pomoću otopine soli. U čašu je potrebno staviti 200 ml tople vode i dodati kaškicu soli. Nakon toga dodajte sjeme. Sve dobro promješajte. Na površinu će isplivati sve loše koje je potrebno sakupiti i baciti. Potonulo sjeme je dobro za sjetvu. Procijedite ga, dobro isperite čistom mlakom vodom i posušite. Isti ovaj postupak možete odraditi i u čaju od kamilice, te ćete na taj način također dezinficirati sjeme. Postupak imate u videu na našem kanalu.
Mi smo se uvjerili da paprika različite sorte niče u različito vrijeme. U jedan kontejner smo posijali 3 različite vrste paprika. Jedna je niknula i lijepo napreduje, dok druga tek izbija na površinu, a treća se još ni ne nazire. Vjerujem da ste u ovom videu uvidjeli kolika kraljica je naša paprika i da stvarno morate uložiti mnogo truda i imati malo sreće prilikom održavanja svih ovih uslova koje ona zahtjeva. Postupak je taj da izaberete kvalitetno sjeme, dobro ga proberete, pripremite umakanjem u vodu ili neku drugu otopinu, dezinficirate, posijete u kvalitetan supstrat, održavate dostatnu vlagu i pravilnu temperaturu. Puno je tih čimbenika koji moraju biti zadovoljeni, ali vrijedi se potruditi tih otprilike 10-ak dana kako bi sebi osigurali kvalitetne i plodonosne biljke. A današnje pitanje glasi: šta najviše utječe na klijanje i nicanje sjemena paprike? Radi se o 2 važna faktora. Odgovore pišite u komentaru i podijelite vaše iskustvo sa uzgojem paprika. Povećajte šansu da baš vi budete dobitnik vrijednih poklona koje smo za vas pripremili.